Ljubušaci ne miruju i s dolaskom ljeta, ali i u zimskom periodu uvijek nešto organiziraju, pa će tako biciklistička natjecanja na ovogodišnjem Ljubuškom outdoor festivalu, koji će biti održan od 23. do 26. svibnja, provesti natjecatelje kroz predivne krajolike rijeke Trebižat i brda Butorovica. Ispričavam se. Što će to Ljubušaci točno prirediti svojim gostima i sudionicima ovog festivala, reći će nam Ante Ilić iz organizacijskog odbora, kojeg pozdravljam na izravnoj telefonskoj vezi. Ante, dobro vam jutro, hvala za izdvojeno vrijeme i što govorite za naš radio. Dobro jutro vama i srdačan pozdrav vašim slušateljima. Evo, prvo da ovo brdo Butorovica, koje nisam znao izgovoriti, ovo mi je nešto nepoznato za Trebižac, znam gdje se to brdo nalazi. Da, a Butorovica je jedna prirodna barijera iznad Ljubuškog koja je dosta prepoznatljiva kad se dođe u Ljubuški, jeli možda znate, evo za tvrđavu Herceg Stjepan. Naravno, gdje su oni paragliding održali. Ona se nalazi na samom rubu Butorovice, a naše biciklističke utrke, dakle, prolaze pokraj same i tvrđave i preko cijele Butorovice, te paragliding natjecanje također uzletište je na brdu Butorovice. To smo apsolvirali. Idemo sada da vidimo što nam donosi ovogodišnji festival od Ljubuškom. Evo dakle, Ljubuški outdoor festival 2024, četvrti naš LJOF. Dakle, program je dobrim dijelom sličan kao i ranijim izdanjima. Ove godine termin je 23. do 26. svibnja. Počinjemo otvaranjem festivala jednom outdoor tribinom ovdje u Ljubuškom kulturnom centru. To će biti četvrtak, 20 sati, dvorana kulturnog centra, pa ovo prilikom pozivam sve zainteresirane, bit će zanimljivi gosti. Outdoor program počinje u petak sa memorijalnom utrkom kajacima za profesor Žarko Bilić, koje se održava ove godine drugi put. Imaćemo taj dan i dječje utrke u biciklizmu i trčanju, gdje imamo jako velik odaziv, jako velik interes. To nas posebno radi organizaciji, taj dječji program. Koncerti taj dan nakon dječjih utrka, naša glazbena škola tradicionalno nastupa kao predgrupa nakon dječjih utrka. Također petak je predviđen za koncert opće opasnosti. Subota je planirana dakle paragliding natjecanja, trkačke discipline, polumaraton, Ljubuška desetka, koncert Crvene jabuke, sva 3 dana tokom festivala, pored vodopada Kravica gdje je sami glavni festivalski prostor, će biti upriličeni outdoor sajam gdje će svi posjetitelji moći uživati u raznim aktivnostima, radionicama, zanimljivim štandovima. A što se tiče nedjelje, ona je predviđena za biciklizam, dakle 2 discipline, Stipe i Mara. Zašto Stipe i Mara, moram pitati to? Pa evo nekako, nema neki poseban razlog, to je evo i biciklistički klub Ljubuški kad smo formirali neke ideje osnovne, tako su zamislili da neki naši pokušavaju dočarati ljudima. Stipe je malo teži i zahtjevniji, brdska utrka 40 km, Mara je nekako, ajmo reći, i rekreativna gdje idemo glavni dio uz Bajer, gdje Trebižat, dakle onda nastavljamo kroz grad i idemo prema vodopadu Kravicu. Dakle, 4 dana od 23. pa do 26. svibnja. Doista ovako jako primamljivo i za obiteljski izlet, a i za partijanere, pretpostavljam, obzirom da ste pomenuli i opću opasnost i Crvenu jabuku, a bit će tu još, pretpostavljam, i prateći. Još se tu ponešto nađe za svakoga, osim ovoga što sam naveo, bit će i planinarski izlet na Vrlosinj i tako. Da ne oduzimamo vrijeme, ima toga. Ništa, samo vi imate vrijeme na raspolaganju na našim valovima, dakle, a nije ni daleko od Mostara, dakle, vrijedi krenuti put Ljubuškog od 23. do 26. i zasigurno će svak naći nešto za sebe. Ante, hvala vam najljepša na jutrošnjem javljanju. Bio je to Ante Ilić iz organizacijskog odbora ovogodišnjeg Ljubuškog festivala 2024. A najavili smo sva ta zbivanja i koncerte. Dakle, vrijedi, kao što rekao, sjesti u auto, otići do Ljubuškog, to je nekih pola sata vožnje i zabaviti se.